U noći s 27. na 28. veljače 1993. u požaru je izgorio veliki dio nekadašnjeg starog kupališta na Savi. Izgorio je tada i legendarni Babinjak, nekada popularno sunčalište okruženo visokom zatvorenom ogradom namijenjeno isključivo ženama. Bilo je to prvo službeno nudističko sunčalište u Europi. Savskog kupališta, izgrađenog još 30. godina prošloga stoljeća, stariji se Zagrepčani s nostalgijom sjećaju kao mjesta gdje su se nekada družili, kupali, zaljubljivali i zagledali prve slobodnije kupače kostime. Zlatna vremena bila su mu uoči Drugog svjetskog rata i nakon njega, kada se nedjeljama u ljetnoj sezoni ondje znalo okupiti i 10.000 Zagrepčana. Za ulazak se plaćala ulaznica. Bolje situirani i ugledniji Zagrepčani kupovali su kartu za kabinu, a oni sa skromnijim prihodima kartu za ormarić. Čak i one obitelji kojima je bilo teško izdvojiti novac, nedjeljom bi si priuštile udobnost da se u miru presvuku i kad ogladne, u kabini uživaju praznični ceker u kojem su donijeli čitav nedjeljni ručak. Takva je situacija potrajala sve do 60. godina prošloga stoljeća. Sava je tada postajala sve manje čista, a porast standarda i kupovine automobila omogućili su Zagrepčanima masovni odlazak na izlete izvan grada, osobito u Toplice. Nakon katastrofalne poplave 1964. u kojoj je Sava odnijela splavi i košare za kupanje, izgrađen je novi nasip, pa se od tada na Savi moglo samo sunčati. No Zagrepčani su i dalje rado onamo dolazili, budući da je bilo jedno od najstarijih sačuvanih originalnih drvenih kupališta u Europi. Zavod za zaštitu spomenika proglasio ga je spomenikom kulture. Nažalost, za obnovu nije bilo dovoljno interesa. Opravdavalo se to nedostatkom novca, pa je prepušteno propadanju zbog sigurnosti 1991. bilo zatvoreno. Sve do spomenutog požara otvoren je ostao samo popularni Babinjak. No neumorni i vjerni zaljubljenici u Savu nastavili su se koristiti i tim nagorjelim kupalištem sve do njegova konačnog kraja. Gorjelo je još dva puta, u studenome 1993. kao i dvije godine poslije. Nakon toga, uz najavu izgradnje novoga kupališta, uklonjeni su njegovi ostaci, a danas je na staro savsko kupalište ostao samo spomen u mislima i srcima Zagrepčana.